Uvođenje eura velika je promjena koja se tiče svakog hrvatskog građanina, a nakon formalne odluke o uvođenju eura koja se očekuje za 2 tjedna, predstoji još jako puno operativno-tehničkog posla. A kako će se za uvođenje eura pripremiti općine, gradovi, županije i njihovi korisnici, doznali smo na konferenciji Zagrebačke županije koja je okupila 300-tinjak sudionika s ciljem što bolje pripreme za uvođenje eura kao službene valute u Hrvatskoj. Da je informiranje ključno za dobru tranziciju, posebice kada se radi o uvođenju nove nacionalne valute, dobro znaju i u Zagrebačkoj županiji. Euro dočekuju spremni. U svoje ustanove pozvali smo i sve gradove i općine da vidimo što dalje trebamo napraviti. Ono što je prvi izazov, kao što vi rekli, za nas je to da evo već sljedeći proračun moramo iskazati u eurima. Dobro je da se i na centralnoj razini države, ali isto tako i na lokalnoj o toj temi ne samo govori, nego da se prođu svaki mogući detalj te prilagodbe, jer jako puno je detalja i želimo napraviti sve onako kako treba, da taj cijeli proces i ta tranzicija prođe što je bezbolnije moguće, odnosno što uspješnije. Po formalnoj odluci o ulasku u eurozonu krenut će i službena kampanja oko uvođenja eura, jer je cilj doprijeti do svakog građanina. Ministar Marić stoga nije propustio ponoviti i brojne dugoročne koristi od uvođenja eura, pri čemu Hrvatska postaje 20. članica druge najveće monetarne unije u svijetu. To isto samo po sebi i reputacijski, ja bih rekao, dodatno stvara priliku za naše poduzetnike koji rade na području eurozone, ali i šire. I to je slična tema kao što smo imali kod ulaska u Europsku uniju. Pred administracijom je priprema dvojnog iskazivanja iznosa, od računa za komunalne usluge do isplatne liste plaća zaposlenika, upravnih pristojbi ili pak novčanih naknada za novorođenče. Svaki iznos u kunama morat će imati ekvivalent u eurima. Također, temeljni financijski dokument proračun županije, gradova i općina za sljedeću godinu planirat će se u eurima. Što se tiče Zagrebačke županije, evo mi smo u potpunosti spremni, svi naši računovodstveni informacijski sustavi su spremni, iskreno čekamo samo tečaj koji će biti potvrđen kao što je ministar rekao i krenut ćemo zasigurno i prije nego što je obveza dvojnog iskazivanja, a to je od 5. rujna. Također za sva naša trgovačka društva, škole, ustanove stojimo na raspolaganju za sva eventualna pitanja, nedoumice koje će nam se javiti tijekom ovog razdoblja.